Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Danas na 5. kolovoza obilježavamo blagdan, isto katolički blagdan, ali u malo boljem izdanju, a to je Gospe od Sniga. A zašto Gospe od Sniga i di se ona obilježava? Znači, u 9:30 počinje procesija iz Kukličke kapelice u samu mjesnu crkvu. Na koji način? Sve ribarice, znači iz obližnjeg mjesta Kalija i same Kukljice, okupljaju se brodice, određuje se jedna brodica, uređuje se posebno gdje će se unositi Gospa. Ta ribarica kreće na sredinu mora i počinje sa svojom redovnom plovidbom od 3 milja, a sve druge brodice kruže oko nje velikom brzinom, kako u narodu kaže, oni bi htjeli izazvati da izgleda ko pijavica. Još jedna stvar koja je prije jedno 500 godina na današnji dan se je desilo, da je baš na taj dan pao snijeg u Kukljici. Te informacije koje vam ja pričam, zato što sam ja tamo dugi niz godina ljetovao i znam cijelu priču tog katoličkog priredbe ili obilježavanja tog dana. A Gordana će vam malo više o tome reći više. Evo, dragi moji, kao što je rekao Dražen, ja ću reći zapravo otkud je nastao, kako je nastao sam blagdan i zašto Gospa Snježna i kako je to, znači to je jedna od glavnih rimskih papinskih bazilika. A sad ćete čuti više. Znači, obljetnica posvete bazilike Svete Marije Velike, Santa Maria Maggiore, u Rimu u narodu je slavljena kao Gospa Snježna, Gospa od Sniga ili Snijega, ili ledena gospa. Katolički je blagdan koji se slavi 5. kolovoza. Blažena djevica... Samo Blažena. malo. Blagdan nosi ovaj naziv prema legendi nastaloj u 13. stoljeću, po kojoj se u noći 3. kolovoza 352. gospa ukazala tadašnjem papi Liberiju i rimskom patriciju Ivanu. U tom ukazanju naredila im je da joj u čast izgrade crkvu na mjestu koje će biti obilježeno snijegom. Snijeg je pao 5. kolovoza na Esquilinu, jednom od 7 rimskih brežuljaka. Papa Liberije je osobno obilježio granice buduće bazilike. Po njemu nosi i naziv Liberijanska bazilika. To je slavna rimska bazilika, jedna od 4 takozvane velike bazilike. Naknadno ju je preuredio papa Sveti Siksto III. te je u spomen Efeškog sabora, na kojem je donesena dogma o Marijinom bogomajčinstvu, posvetio presvetoj Bogorodici. Umjetnici prikazuju Gospu Snježnu okruženu anđelima, koji u rukama ili na pladnjevima nose grude snijega. Neki umjetnici prikazuju viđenje pape u snu. I u ikonografiji često je prikazan i patricije Ivan i njegova supruga kako se klanjaju pred papom. U samoj bazilici nalazi se i najstariji prikaz Svete Marije Snježne u mozaiku iz 1308. godine. Zaštitnica župa. Gospa Snježna je zaštitnica župa. Vit kod Metkovića, Bol na Braču, Kukljica na Ugljenu. U uvali Zdrelaštica nalazi se zavjetna barokna crkva Svete Gospe Snježne iz 17. stoljeća, gdje se blagdan Gospe Snježne slavi neprekidno od 1514. godine s velebnom procesijom morem, kipom Majke Božije na brodu i regatom nekoliko stotina raznovrsnih brodova. Ribarica. Da. Dobro. Trsteno, planina Stomorica iznad Duča, župa Hrakanovci, župa
Trnovec, Župa Dubovec u Karlovcu, Župa Belec, Crkva Svete Marije Snježne u Belcu jedna je od najljepših sakralnih interijera iz baroknog razdoblja u Hrvatskoj. Župa Kamensko, Pavlinski samostan kod Karlovca, za to ste vjerojatno mnogi čuli. Crkva Gospe Snježne u Žnanju, Split, Crkva Gospe Snježne Selci Đakovački, Župa Gospe od Sniga Pupant na Korčuli, Župa Gospe Snježne u Kutini, evo dragi moji, to bi bilo za ovaj video to, a dalje ćemo vas, tako. Dalje nas pratite, dijelite, šerajte i tako dalje. Tako je, mi vas još jedan put pozivamo, svi koji znate za Kukličku Gospu Snježnu, to se obilježava kao što sam rekao u samom uvodu 5. kolovoza svake godine i kažem jako je lijepa procesija. A kod nas je na taj blagdan sam i slavi naš državni praznik, Dan domovinske, Dan nezavisnosti. I da. Svi koji ste u Kukljici, kažem jako je lijepo, to je lijepo za vidjet. Ja sam gledao osobno na YouTube snimke i stvarno, velika je ribarica u sredini, Gospa je na ribarici, naravno, svećenici su uz nju i jako je lijepo vidjeti takav događaj, zato eto, mi osobno kao youtuberi preporučamo, a eto, možda mi do godine baš i odemo na taj dan tamo i da opet i snimim nešto ako je moguće i za kanal, a opet ja, meni je velika želja na takom nešto prisustvovat, jer ja sam ipak ljetovao niz godina na Kukljici i Kukljica i sa tom procesijom je tad najljepša, jer ima i turista i puno domaćina i svi turisti svih svjetova dolaze da budu, iz svih krajeva svijeta. Da, iz svih krajeva svijeta dolaze da vide takav događaj. Tako da to je nešto lijepo kad su sve ribarice na okupu. Šteta ne otići i pogledati. A mi se vidimo, što je rekla Gordana, u idućem i sudjelovati videu. Po mogućnosti da. Na samom tom događaju i misiji i procesiji i svemu. Vi možete i sa svojom brodicom sudjelovati u tome, niko vas neće maknuti van ili nešto, naravno svi su dobrodošli, ali može se po tom dijelu čak i pješačiti, jer ribarica ide u samo kopnu, znači ne ide nigdje sama ili negdje, znači ribaricu možete pratiti, znači od te crkve kroz koju, od koje kreće, od te kapele od koje kreće do samog cilja možete ju pratiti čak sa hodom, jer ima cestica po kojoj se može hodati. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav. Pozdrav.